Dragi učenici, dobar vam dan. Dobrodošli na sat hrvatskoga jezika u 8. razredu osnovne škole. Ja sam Jelena Ivezić. Naša je današnja tema dokumentarni film, koja je dio ovomjesečne teme Bitno je očima nevidljivo. A evo što vas očekuje na današnjem satu. Razlikovat ćete dokumentarni film od ostalih filmskih rodova. Razlikovat ćete vrste dokumentarnih filmova. Uočavat ćete filmska izražena sredstva u dokumentarnom filmu. Prosuđivat ćete značenje popularno-kulturnih tekstova, povezujući ih s društvenim, ekonomskim i kulturnim okružjem. Te ćete tumačiti priču i osobe kao temelje popularno-kulturnih tekstova, odnosno kao objekte identifikacije. Za praćenje video lekcije pripremite olovku, bilježnicu, te računalo ili tablet s pristupom internetu. Protumačite rečenice. On je još zelen. Nikako da dođemo na zelenu granu. Dobili smo zeleno svjetlo za projekt. Usporedimo značenja. On je još zelen. Označava nekoga tko je još nezrao, mali, djetinjast. Nikako da dođemo na zelenu granu. Koristimo ju u značenju ne možemo se dogovoriti ili nikako da ostvarimo što smo planirali. Dobili smo zeleno svjetlo za projekt. Znači, odobren nam je projekt. Objasnite svojim riječima što je film i kako nastaje. U prethodnim ste razredima učili da je film niz slika u pokretu koje grade neku priču. On nastaje montažom, odnosno spajanjem kadrova, a kadrovi su kratki pojedinačni snimci kamere. Pripremite se za gledanje filma i vođenje bilježaka. Tijekom filma molim vas obratite pozornost na vrijeme nastanka filma te aktualnost, odnosno pitanje jesu li prikazani običaji mogući i danas. Tijekom filma zabilježite ime i prezime autora, odnosno redatelja, naslov filma, temu, mjesto i vrijeme radnje. Na ovom mjestu zaustavite videozapis i pogledajte film Zelena ljubav redatelja Rudolfa Sremca. Poveznica je bit.ly, / zelena ljubav. Zapišite svoje dojmove i osjećaje nakon gledanja filma. Možda ste zapisali nešto slično. Film je dosadan jer je nastao davno i prikazuje moje vršnjake s kojima se ne mogu poistovjetiti. Film me iznenadio. Nisam znao ili znala za običaje prikazane u filmu. Film me rastužio. Suosjećao ili suosjećala sam Sanicom. Promislite. Uočite razliku između Aničinih riječi pred sudom i njezinih osjećaja. Usporedite Aničin izraz lica s očekivanim licem mladenke na dan vjenčanja. Pretpostavite način na koji se Anica pripremala za brak. Tko ju je pripremao? I objasnite stav Aničinih roditelja. Zašto je žele udati? Usporedite. Anica pristaje na brak prema naputku svojih roditelja, no na njezinu se licu vidi tuga i primorenost na taj čin. Razlozi Aničinih roditelja financijski su motivirani. Njezina udaja znači jedna usta manje za hraniti, odnosno rasterećenje troškova obitelji. Usporedite bilješke nastale tijekom gledanja filma. Redatelj filma je Rudolf Sremec. Naslov je Zelena ljubav. Tema je filma sklapanje maloljetničkih brakova u nekim hrvatskim selima. Mjesto i vrijeme radnje su Posavsko selo sredinom 20. stoljeća. Obratite pažnju na naslov. Protumačite ga.
Zelena ljubav u ovom slučaju označava nezrelu, maloljetničku ljubav. Izdvojite obilježja koja uočavate u filmu. Obilježja su glumci, istini događaj, izmišljena priča, predmeti ili crteži u pokretu, autentični stvarni ljudi, umjetnički izričaj u prvom planu, a tek potom priča, prikazivanje stvarnosti i specijalni efekti. Vjerujem da ste svi prepoznali obilježja koja pronalazimo u ovome filmu, a to su istini događaj, autentični stvarni ljudi i prikazivanje stvarnosti. Na temelju izdvojenih obilježja prepoznajte i odredite filmski rod. Riječ je o dokumentarnom filmu. Molim vas, zabilježite. Dokumentarni je film, film kojim se nastoji dokumentirati, odnosno prikazati, tema iz stvarnog, istinitog života. Razmislite o motivu autora za snimanje ovoga filma. Je li autor tek neutralni izvjestitelj ili angažirani i subjektivni kritičar? Obrazložite svoj odgovor. Autor filmom dokumentira, ali na način kojim potiče gledatelja na promišljanje, dakle iskazuje svoj stav. On je ujedno i pripovjedač koji filmskom naracijom tumači pojave i kritički se odnosi prema njima. Upozorava na postojanje negativnih pojava u društvu. Pažljivo pročitajte tekst. Ukradeno djetinjstvo. Svako dijete ima neotuđivo pravo na sretno djetinjstvo. Međutim, umjesto sretnog djetinjstva, čak 14 milijuna maloljetnica godišnje imaće ukradeno djetinjstvo zbog preranog stupanja u brak. To su alarmantni podaci Populacijskog fonda Ujedinjenih naroda, koji nažalost potvrđuju da fenomen dječjih mladenki nije neki rudimentaran problem, već surova stvarnost koja pogađa djevojčice diljem svijeta, unutar različitih kultura i religija i dan danas. Iako je riječ o univerzalnom problemu, najviše slučajeva bilježi se u Južnoj Aziji, Sjevernoj, Središnjoj i Zapadnoj Africi te na Bliskom Istoku. Čak 40% maloljetničkih udaja događa se u Indiji, no među top 10 zemalja na neslavnoj listi nalazi se i Brazil na visokom 4. mjestu, te Meksiko na 9. Ova zastrašujuća praksa nije iskorijenjena ni u Europi, a najlošije po tom pitanju stoje redom Albanija, Ukrajina, Bjelorusija, pa Bosna i Hercegovina te Srbija. Izdvojite dio teksta koji dokazuje da je problem prisilnih maloljetničkih brakova prisutan i danas. Te dio teksta u kojem se navode europske zemlje u kojima je takvih brakova najviše. Misli se na vrijeme nastanka teksta. Provjerimo. Prvi dokaz pronalazimo u dijelu rečenice. Fenomen dječjih mladenki nije neki rudimentaran problem, već surova stvarnost koja pogađa djevojčice diljem svijeta, unutar različitih kultura i religija i dan danas. Dokaz za drugu tvrdnju pronalazimo u rečenici. U Europi je najviše takvih brakova sklopljeno u Albaniji, Ukrajini, Bjelorusiji, Bosni i Hercegovini te Srbiji. Oblikujte vezani tekst na temu maloljetnički brak. Pri oblikovanju se teksta vodite sljedećim smjernicama. Spremnost maloljetne osobe za brak. Pravo na odlučivanje o sklapanju braka, odnosno tko bi trebao odlučivati, u kojoj dobi i na koji način, te ravnopravnost supružnika. Istražimo filmska izražena sredstva u filmu Zelena ljubav. Prisjetimo se nekih od njih. Imenujte filmsko izražena sredstva prema opisu. Položaj kamere u odnosu na snimani objekt. Neprekinuta filmska snimka na filmskoj vrpci. Udaljenost kamere od objekta snimanja. Provjerimo. Položaj kamere u odnosu na snimani objekt zove se kut snimanja ili rakurs.
Kadar je neprekinuta filmska snimka na filmskoj vrpci, a filmski je plan udaljenost kamere od objekta snimanja. Imenite rakurse, odnosno kutove snimanja. Vjerujem da ste prepoznali da je u prvom primjeru riječ o razini pogleda. Druga slika prikazuje donji rakurs, odnosno žablju perspektivu, dok posljednja slika prikazuje ptiću perspektivu, odnosno gornji rakurs. Uočite koji se dojam nastoji izazvati u gledateljima, a ostvareni prikazanim gornjim rakursom. Mogu vam pomoći i smjernice. Usporedite položaj glave mladenaca u odnosu na svadbenu povorku u pratnji. Opišite osjećaje mladenaca koji se mogu naslutiti prikazanim položajem. Provjerimo. Gornjim se rakursom ističe pognutost glave mladenaca, izraz tuge, nesigurnosti, dok se ostali sudionici povorke ne čine takvima. Zaustavite video zapis i ponovno pogledajte film. Usmjerite pozornost na filmske planove. Uočite sljedeće planove. Total, odnosno panorama, polutotal, dio krajolika, srednji, koji prikazuje cijelu osobu od glave do stopala, blizi, prikazuje osobu od glave do pojasa, krupni, prikazuje čovjekovu glavu, te detalj, prikazuje dio predmeta ili osobe. Možda ste izdvojili i neki od ovih planova. Provjerimo njihove nazive zajedno. Čitana s lijeva na desno, prva slika prikazuje krupni plan, druga polutotal, treća blizi, četvrta total, peta detalj i posljednja srednji plan. Iskažite dojam koji izaziva prikaz Anice u krupnom planu. Krupnim je planom istaknut Aničin izraz lica, koji odaje njezinu tugu, malodušnost, pomirenost sa sudbinom. Protumačite završni kadar filma. Pretpostavite koliko je moguće da se Anica spasi bijegom s obzirom na svoju financijsku situaciju, podršku unutar obitelji te razumijevanje okoline. Za samostalan rad izaberite jedan od ponuđenih zadataka. Prvi. Izradite plakat kojim ćete upozoriti na problem maloljetničkih brakova. Tekst neka bude kratak, jezgrovit, ali sa snažnom i dojmljivom porukom. Likovno oblikovanje plakata mora pratiti temu. Drugi. Napišite kratak opis dokumentarnog filma s temom ili problemom na koji biste se usmjerili. Navedite osobe koje biste snimili te mjesta snimanja. Treći zadatak. Pripremite dvominutni javni govor u kojem ćete obraditi suvremene probleme mladih. I četvrti, pogledajte dokumentarni film po izboru na stranici croatian.film.hr i predstavite ga u virtualnoj učionici. Ako ste odabrali posljednji četvrti zadatak, ovdje možete pronaći prijedlog dokumentarnih filmova koje možete pogledati. Prvi prijedlog je film Hram. Možete ga pronaći na poveznici bit.ly/hram-plesa. Drugi je film Florian. Nalazi se na poveznici bit.ly/film-florian. I posljednji, htjeli smo radnike, a došli su nam ljudi, nalazi se na poveznici bit.ly/radnici ili ljudi. Procijenite svoj rad na današnjem satu navođenjem. 3 u obilježja dokumentarnog filma. 2 vrsta rakursa, odnosno kutova snimanja i njihove funkcije u filmu. I 1 problema o kojemu film Zelena ljubav govori. I stigli smo do kraja. Hvala vam lijepa na pažnji i doviđenja.